Dakle, ima doista puno toga tijekom ove godine koje smo realizirali, znači od infrastrukturalnih projekata do nekih drugih aktivnosti. Pa ako ćemo govoriti za početak o brojkama, onda evo možemo reći da od ukupno 19 projekata koje smo planirali u proračunu, odnosno prema planu razvojnih programa, 11 ih je realizirano. Dakle, govorimo o nekim značajnijim projektima. Od tih 11 projekata ukupne vrijednosti su preko 2 milijuna kuna, od čega nam je dakle oko 900 ili nešto malo manje od milijun kuna povučeno sredstava iz nekih viših izvora. Kada govorimo o višim izvorima, to su dakle razna ministarstva, Zagrebačka županija i uspješnost nam je onda u postotku 60%, što mislim da možemo biti poprilično zadovoljni. Ako govorimo konkretno koji su to projekti, znači napomenuo bih dakle ulaganja u mjesne odbore, a pri tome mislim dakle na ulaganja u društvene domove, prije svega radi poboljšanja energetske učinkovitosti, da li se radilo o sanaciji krovišta ili nekim drugim zahvatima. Zatim nadalje bilo je i asfaltiranje nekoliko ulica, dakle ukupno njih 5. Nadalje bila je priprema dokumentacije oko izgradnje novog dječjeg vrtića, značajnog kapitalnog projekta za općinu Križ, izgradnja vodarnice u Rečici Kriškoj, izgradnja montažnih tribina na sportskom parku, izgradnja dječjeg igrališta u vidu tendencije izgradnje daljnjih sprava, odnosno dječjih igrališta na području općine Križ i mjesnih odbora. I evo, uglavnom to bi bilo u kratkim crtama to. U sljedećem razdoblju općina Križ dosta će investicija nastojati realizirati preko europskih projekata. Stručne službe općine Križ unazad godinu, da ne kažem 2 dana, u osluškivanju dakle mogućnosti prijave projekata, odnosno apliciranja na fondove Europske unije, pripremala se intenzivno, dakle što samostalno, što u suradnji sa našim konzultantima. Pa eto, na tu temu kad već pitate, ukupno 8 projekata je u fazi da li prijave ili je već prijavljeno. To su projekti koje smo prijavili ili ćemo prijaviti samostalno, a ostatak sa našim partnerima. Dakle, 8 projekata, radi se o infrastrukturalnim projektima. Tu prije svega bih naglasio izgradnju dječjeg vrtića koji sam već bio spomenuo. Projekt na mjeri 741, dakle ruralnog razvoja, gdje očekujemo 80% ukupne potpore s obzirom na indeks razvijenosti i u fazi smo čekanja odgovora agencije da li smo prošli ili nismo. Nadalje, kao što i sami znate, dakle mi smo članica LAG Moslavine, pa prema tome na lider mjeri da se malo pohvalimo, smo i broj 1 u Republici Hrvatskoj i tu imamo projekat izgradnje tržnice na malo, dakle tržnice sa popratnom infrastrukturom, što bi značilo da želimo za svoje lokalne obiteljska poljoprivredna gospodarstva promociju, odnosno omogućavanje promocije i prodaje njihovih proizvoda. I projekat uređenja, odnosno rekonstrukcije Selske ulice u Novoselcu sa također popratnom infrastrukturom, dakle obojinskom odvodnjom, pješačkom stazom i novom javnom rasvjetom, projekat otprilike 3 milijuna kuna vrijednosti. Od ostalih partnerskih projekata, dakle projekti sa Zagrebačkom županijom koje smo potpisali tijekom ove ili prethodne godine, dakle masterplan javne rasvjete, nova rekonstruirana, poboljšana, energetski prihvatljivija i učinkovitija javna rasvjeta, projekt širokopojasnog interneta za omogućavanje, dakle korištenje svim stanovnicima ove općine, korištenje wireless interneta besplatnog, projekt dakle sa partnerstvom zajednice tehničke kulture, znači to je projekt Europskog socijalnog fonda. To je nešto novo, znači za naše mlade koji bi kroz niz aktivnosti tijekom 12. mjeseca trebali usvojiti neka dodatna znanja i vještine kao, ajmo reći, svojevrsna nadogradnja na sve ono što su usvojili tijekom srednjoškolskih ili fakultetskih dana. I projekt za nešto malo zreliju dob, odnosno 54+, projekat također iz Europskog socijalnog fonda koji bi trebao omogućiti osobama te dobi, dakle da se, ajmo reći, bolje možda integriraju u društvo, odnosno drugim riječima da usvoje također kroz radionice nekakve nove vještine
i aktivnosti. Ukupan zbroj ovih 8 projekata bi iznosio preko 15 milijuna kuna, znači značajna sredstva za općinu Križ i naravno evo, pratimo sve mjere i podmjere i gledamo kako rasteretiti općinski proračun te kroz te infrastrukturalne ali i ostale projekte omogućiti i podići bolji standard građana ove općine.